Ovo je slatka ili maslina koju ovdje u Malinskoj zovu slatka, a zapravo je autohtona sorta otoka Krka, plominka, koja raste ne samo na otoku Krku, već i na susjednom Cresu. I ove godine se proslavila na najvećem svjetskom festivalu maslinovog ulja u New Yorku. Osvojila je zlato, a bit će zlate zasigurno još i više, jer je prije neki dan u maslinike ovdje u Malinskoj stigla voda. Krčki su maslinari tako riješili najveći problem svoje proizvodnje, vodu. Uvijek u poljoprivredi, pa naravno i u maslinarstvu, proizvođači ovise o nebu, o suncu i kiši, odnosno imali dosta sunca i padavina, ili pak jednog i drugog previše, ili pak premalo. Masline sad u punom cvatu i sad treba samo pratiti da se ne bi pojavio maslinin moljac, koji napada, prva generacija koja napada cvijet. Uh-huh. Ako vidimo da je napad moljca iznad dozvoljene granice, bi mu rekli, onda moramo ići sa agrotehničkim mjerama, odnosno sa zaštitom masline, da nam se ne bi desilo da već u cvijetu izgubimo veći dio budućega ploda. Jer, i prošle godine je bio cvijet isto fenomenalan, ali nakon toga je bilo stalo. Tako je. Prošle godine je bila drugi problem, to je bila visoke temperature u doba cvatnje. Ove godine su idealne temperature za cvatnju. Evo sad nam je kiša stala, ovih 10 dana ako nam se vrijeme poklopi, moglo bi biti sve idealno da bude savršena godina za budući urod masline. Brsti je puno, cvate jako dobro, a inače ima izreka da lažeš kao cvit od masline. A to se dešava ako u nju ne ulažete, ako se ne obrazujete i ako je ne pazite. Suše su u primorskim krajevima gotovo pa konstanta, no masline su ipak mediteranske voćke i sve silne temperature one pregrme, no dok je mlada, ipak ovisi o vodi koja evo u maslinike na zapadnom dijelu otoka Krka stigla baš kao nagrada za silne uspjehe, pa i svjetske maslinara iz Malinske. Nakon dugih 6 godina, kao udruga maslinara otoka Krka Drobnica i ogranak iz Malinske Dubašnice, sa općinom smo uspjeli dogovoriti da konačno dobijemo vodu do maslinika. Uh-huh. I to se nama i ostvarilo konačno. Evo, sa jednim malim sufinanciranjem nas maslinara za taj projekt. Skupa, kakve su brojke? Brojke su negdje oko 300.000 kuna za nekakvih 2.500 do 3.000 maslina. Uh-huh. Vodovod u dužini od 1000 metara. Općina Malinska Dubašica je zadnjih 15 godina stimulirala maslinare. Znači već odavna se već počelo s time da se i stimulira nasade i da se stare debla koja su obrasta bile u šumi, u šikari, makiji, da ih se oslobodi i to se stimuliralo, plaćalo se iz uh-huh. općinskog proračuna. I sad kad se sve to postiglo i kad je došao taj nestati maslinom svrdlaš i kad su došle te situacije da moramo prskati, bilo je pitanje da li ih stimulirati još i dalje sa, znači, dovodom vode u njihova područja kamo se bave maslinarstvom ili ne. I pitanje je bilo samo kako to izvest i mi smo to napravili u zajedničkom sufinanciranju sa komunalnim društvom Ponikve, znači otočkim komunalnim društvom Ponikve. I mislim da je to jedan put koji će i druge općine slijediti, znači da malo da općina, malo komunalno društvo i jednostavno evo. Koliko vas je to koštalo? Sve ukupno je nekakvih 250.000 kuna, plus računajte da su ljudi platili sami svoje priključke i da su još dali donaciju u općini, budući da su putevi sad rezervovani. Znači jednostavno su se ponudili. Kako ne stati iza 15 ljudi koji traže vodu? Pa znate sami da se vodu mora i putniku, namjerniku, pa čak i neprijatelju dati. Znači voda za maslinare nije bila uopće upitna. I sad je na nama da razvučemo navodnjavanje i da možemo navodnjavati naše mlade masline, jer mladim maslinama kad ih sadimo je vrlo potrebna voda, starijima možda malo manje, ali mladim maslinama dok ne steknu jedno 5-6 godina starosti je vrlo potrebna voda. Voda je na utlu pri kraju porata eto donijela još jedan veliki poticaj za daljnje širenje maslina, kojih je sada na otoku Krku preko 300.000, a godišnja proizvodnja ulja je oko 160 tona u dobrim godinama. I to ponajviše onoga od domaće slatke, plominke, koja je Krčanima najbolja. Sadimo plominku, da, jer smatramo da plominka je naša autohtona sorta koja može parirati svakom ulju u svijetu sa svojom kvalitetom. Da je jedno vrlo, vrlo, vrlo dobro ulje koje ima jedan voćni buke, ima jednu blagu pikantnost i gorčinu. Toliko je dobra da je nedavno u Njujorku zablistala zlatnim sjajem uz još dva domaća ulja, Vodnjanskog Agroprodukta i OPG-a Milana Matkovića iz Cerovlja, također iz Istre. Ove godine smo se odlučili prijaviti na najveće svjetsko natjecanje maslinovih ulja, New York International Olive Oil Times. I tamo smo se među 820 uzoraka ulja iz cijeloga svijeta
osvojili smo zlatnu medalju i to je jedan dokaz da ta Plominka može parirati stvarno svakom ulju u cijelome svijetu. No 500 litara ulja godišnje Branka Juda je mala butik proizvodnja. Samo vrhunska kvaliteta može biti dobitni adut i za njega, ali i ostale krčke maslinare koji su kvalitetu dokazali na nedavnoj 9. drobnici. Na negdje više od 30 uzoraka sa cijelog otoka, ulja po ocjenjivačkoj komisiji bila su fantastična. Zato jer ovu prošlu godinu na području općine Malinska nismo imali pojavu kao na onom drugom dijelu gdje nam je bura, vruća bura spalila cvijet, tako da je bilo i zdrav plod, visoke kvalitete i normalno oni to prerađaju u istom danu, tako da su sva ulja bila ekstremno, ekstremno dobra. Nalazimo se na izuzetnoj lokaciji, mikrolokaciji za masline, na ovoj izvisini iznad mora. Ne može biti bolje, uvijek je neki vjetrić. Dobro se oprašuju sada uz pomoć vode, dakle u momentu kada se one formiraju kao plod, uz dodatak vode ako bude suša, jednostavno ja mislim da možemo govoriti da gotovo 100% moramo imati urod svaku godinu, što je ideja ulaganja u tako maslinike, nije to baš malo. Jel vas puno koštalo to? Voda? Pa ne, po meni nije. To ništa skupo. Naše koštalo 5000 kuna i s pomoć općine i ponike koji su isto svoj udio dali u tome, ja smatram da to nije skupo jer ona je neprocjenjiva vrijednost dugoročno gledano. Vrhunska kvaliteta pobjednika drobnice verificirana je s maksimalnih 100 bodova za pobjedničko ulje. No Zoran Vuković imao je i ulje koje je bilo na zadnjem, posljednjem mjestu. Kako je to moguće? Ulje koje je prvo, brano je danas, prerađeno je danas, prerađeno je jednoj uljari koji vodi jedan entuzijasta, gospodin Siniša Tudor u Konobi Nono. Dakle, i ljudi koji su brali su zaljubljenici u to. I oni pazili smo na svaku stvar i ulje je ispalo savršeno. To se rijetko kad dešava. Ulje koje je bilo posljednje, meni osobito drago, nažalost, jer nije ispunila moje očekivanja, ali i to je ima svoje objašnjenje. Brano je više dana, imamo više maslina. Drugo je i područje, druge su i sorte. A gdje je brano? Brano je na otoku Braču, dakle potječe moja ljubav za masline. Tu su moji roditelji potekli od tuda. I koliko god mi je drag Brač i sve, nama treba edukacija, mi smo mala zemlja i moramo sve učiniti, svi skupa zajedno, svi maslinari cijele Hrvatske trebaju učiniti da se obrazujemo, da slijedimo trendove, jer jedino tako možemo napraviti jedan iskorak koji bi nas približio svijetu i Europi. Stare se to navike polagano, vrlo polagano i teško mijenjaju, jer u nas je tradicija tvrdokorno tradicija.